Nastavlja se iznimno loš tretman NK Osijeka u HNS-u i sudačkoj organizaciji i pitamo se je li doista cilj Osijeka zaustaviti u nekakvim ciljevima prema vrhu ili su to jednostavno sudačke pogreške i dvojbene odluke koje su igrom slučaja završile uvijek protiv Osijeka, pa nismo valjda toliko naivni. Glavni akter sudačkih pogrešaka protiv Osijeka ovog puta bio je Duje Strukan, splitski sudac, a Osječani s Hajdukom igraju već u srijedu. Utakmica u Velikoj Gorici nije dobro završila za Osijek, iako su Osječani dobro izgledali, posebice u prvom dijelu igre te početkom nastavka. Dosta dobro smo i to prvo poluvrijeme izgledali, imali smo šansu preko Domagoja, nismo zabili gol, utakmica je bila al pari, nažalost dobili smo neshvatljivo gol u 48. minuti nakon nauta iz nekakvog rikošeta, nakon toga smo drugo poluvrijeme krenuli opet dobro, zabili smo gol, nažalost nije priznat. Imali smo opet šansu preko Mireza, nismo uspjeli zabiti gol i jednostavno ne sviđa mi se kako smo reagirali zadnjih 20 minuta. Malo smo se onako raspali, dobili smo dva jeftina gola, posebice treći. Trener Zekić nije htio pričati o suđenju, a što bi u ostalom samo sebi dao dodatnu kaznu kako su već prije dobili i Kulešević i Tomas. Svima koji prate nogomet bilo je jasno što se dogodilo i jesu li postojali kazneni udarci za Osijek, te je li doista Mjerez bio u zaleđu kod postignutog gola. Ima neko ko se s tim bavi, ko bi to trebao proanalizirati i ko bi trebao na kraju krajeva donijeti nekakvu odluku, to nama neće vratiti ništa. I ako se pokaže da je tako, jednostavno ja ne mogu trošiti energiju na to. Ja moram analizirati sebe i svoju momčad i ne plakat, nego jednostavno kažem, opet prvenstvo je dugačko, dosta izjednačeno, bit će utakmica onako koji će se lomiti, danas se prelome na Goricinu stranu, jedan čest na pobjede i kažem opet, evo, za tri dana je nova utakmica, pa idemo se pripremati sa pameću i sa razumijanjem što smo danas nismo napravili dobro. Što se pak momčadi igre tiče, Zekić je zamolio sve da imaju još malo strpljenja i da će to biti puno bolje nego što je sada. Treba vremena jer je momčad dosta toga prošla ove polusezone. Vremena puno nema, u srijedu je veliki derbi s Hajdukom, koji je pak nakon ovih događaja u Gorici sasvim sigurno splasnuo želju kod nekih navijača, jer je doista vidljivo kako NK Osijek i da može, na sam vrh očito ne smije doći.